Hvala lijepa, dobar dan svima. Evo, kao što smo čuli i moje predgovornike, dvije izrazito jake teme za današnju sjednicu GSV-a. Prva je bila mjere Vlade Republike Hrvatske vezano za inflaciju i rast cijena u Republici Hrvatskoj i druga, naravno, Zakon o radu. Kad je riječ o ovoj prvoj točci, tu smo dobili jedno dosta široko prikazivanje stanja, mjera i situacije, gdje smo se na kraju dogovorili da ćemo u prosincu mjesecu ponovno zajednički proanalizirati primjenu tih mjera i vidjeti treba li još nešto doraditi, treba li nešto poboljšati, treba li na neki način još dodatno pojačati sve ovo s čime se trenutno krenulo i što je negdje procijenjeno da ima težinu oko 21 milijarde kuna. S druge strane, moram napomenuti da smo i sa sindikalne strane spomenuli primjerice da i te mjere koliko god jesu ulazno jake i teške, da su s druge strane isto tako imale i jedan efekat, jedan učinak na rastu cijena na onoj drugoj strani. Primjerice, u nadzoru cijena nekih prehrambenih artikala otvorile su se zapravo cijene nekakvih prerađevina od osnovnih sirovina tih artikala, bilo da je riječ o piletini, svinjetini ili nečemu drugome. Jednako tako i kad je riječ primjerice o ogrjevu, ogrjevnom drvu, izvješteni smo vrlo jasno da je primjerice cijena peleta drastično skočila u posljednje vrijeme, neovisno o tome što se Vlada Republike Hrvatske odrekla i velikog dijela PDV-a upravo na tome području. Dakle, sama potražnja za peletima na europskoj strani, izvozno jaka orijentacija ovdje, smanjeni ulaz iz nekih tradicionalno snažnih zemalja koje su izvozile pelete u Europu, znači i veći interes i za pelete koji se proizvode u Republici Hrvatskoj, a to se posredno lomi i na domaćim cijenama, gdje su cijene u nekim slučajevima otišle i dvostruko gore. Tu smo se danas spomenuli još i dviju tema, na jednoj strani i nus proizvoda koji se tiče pri proizvodnji električne energije, a to je vodena para i njezina cijena u industriji, i na drugoj strani loživo ulje ili lož ulje koje još uvijek koristi dio naših građana i kojima je to itekako veliki izdatak. Ono što još treba vrlo jasno reći, to je da su mnogi iskoristili ovu situaciju inflacije i podizali svoje cijene, kao primjerice cijene kruha i pekarskih proizvoda, ali i neke druge cijene. Kad je pak riječ o Zakonu o radu, rekao bih zapravo ništa novo na ovoj strani, radi toga što smo svi zajedno gotovo u proširenom sastavu ovoga GSV-a sudjelovali i u konzultacijama i pregovorima o Zakonu o radu u minulih, evo, dvije godine. Tako da i današnja sjednica GSV-a zapravo niti za predstavnike poslodavaca, niti predstavnike sindikata, a naravno niti samog predlagača Vladu Republike Hrvatske, resorno ministarstvo, nije bilo ništa novo, nisu bili ništa novi niti stavovi koji su izrečeni s jedne, druge ili treće strane. Ono što svi zajedno očekujemo, to je nastavak ovih razgovora nakon ovoga čitanja, dakle između prvoga i drugoga čitanja, i naravno otvaranje cjelovitog Zakona o radu nakon donošenja ovih izmjena i dopuna zakona, a i sami se sjećate da smo prije 6 mjeseci i donijeli takovu odluku da će se umjesto u cjelovite izmjene koje se ne bi stigle napraviti do kraja ove godine, da će se ići u izmjene onih dijelova koji su vezani uz nužnost ugradnje dviju direktiva, direktive o transparentnim predvidivim uvjetima rada i na drugoj strani o pomirenju radnoga i privatnoga kad je riječ o radnicima, što smo trebali ugraditi još do 1. kolovoza pa ćemo nešto kasniti, ali i sve ono na što se Vlada Republike Hrvatske obvezala kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti, a temeljem čega, ako bude izglasano do kraja ove godine, naravno da onda znači i povlačenje jednog solidnog iznosa sredstava iz fondova Europske unije. I nakon toga nas očekuje cjelovito otvaranje zakona na svim onim interesnim pitanjima koja su se otvorila tijekom početka konzultacije i razgovora, a stavljena su negdje u drugi plan dok se ne donesu ove nužne izmjene. Ono što bih još samo želio napomenuti, kao što smo čuli i od predstavnice Hrvatske udruge poslodavaca, poslodavci su i tijekom samih pregovora, pa evo i danas, zazivali neku novu fleksibilizaciju, iako je sasvim jasno
da je hrvatski zakon o radu prefleksibilan i da je dobar dio onoga što je zapravo rezultat iseljavanje, ono što je potaknuto upravo kroz ovakav izgled hrvatskog zakona o radu. Poslodavci se često pozivaju na to da zakon o radu nije dovoljno suvremen u Hrvatskoj, jer da se puno toga u stranim zemljama, u zemljama u koje se i naši građani iseljavaju, rješava kroz kolektivne ugovore i da samim tim to nije sadržano u njihovom temeljnom zakonu o radu. I mi se s tim slažemo u onome dijelu koji samo kaže sljedeće. Da, u njihovom temeljnom zakonu o radu nisu sve ove odredbe stavljene radi toga što se u tim zemljama puno toga kolektivno pregovara. Neke zemlje, primjerice u Europi, tamo na sjeveru Europe, čak i minimalnu plaću reguliraju kroz kolektivni ugovor, a ne kroz zakon. Međutim, ono što je sasvim jasno svima ovdje koji živimo, radimo i djelujemo, da Hrvatska još uvijek nije zrela za defleksibilizaciju zakona o radu, jer je zakon o radu ovakav kakav jest nužan da bi radnicima pružio nekakve oblike zaštite koje bi im u budućnosti trebalo jamčiti kroz nekakvo kolektivno pregovaranje. Kako je pokrivenost kolektivnim ugovorima u Hrvatskoj ispod 50%, a upravo i ova direktiva koja je netom donesena u Europskoj uniji, govori da bi trebalo težiti cilju o pokrivenosti radnika preko 80% kolektivnim ugovorima, jasno je da nas čeka još puno posla. I kad u Hrvatskoj budemo imali tu razinu pokrivenosti i kad budemo imali tu poslodavačku odgovornost, da su poslodavci spremni pregovarati i dogovarati se kroz kolektivne ugovore, razumno razgovarati i dogovarati se u cilju boljitka jedne i druge strane, tada će doista postati suvišne neke odredbe u zakonu o radu. Ali dok ne budemo imali tu razinu kolektivnog pregovaranja, tu razinu poslodavačke odgovornosti da odgovore na pozive sindikata za kolektivno pregovaranje i da se pregovara u duhu doista dobre suradnje, dotle je nužno ovaj zakon o radu kakav je postojeći još dodatno defleksibilizirati i dodatno zaštititi hrvatske radnike. Hvala lijepo.